Protiv? Nema. Ima li netko suzdržan? Nema. Hvala. Proglašavam da je uspostavljena i proglašena Hrvatska Republika Herceg-Bosna jednoglasno od svih zastupnika zastupničkog doma. Da je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini žrtva i srpske i muslimanske agresije. Značajan dio hrvatskog etničkog i povijesnog prostora prema predloženim zemljovidima ostaje izvan Hrvatske Republike Herceg-Bosna. Također je činjenica da je izvan predlostojnost same sebe, odnosno punu jednakopravnost sva tri naroda. Zastupnički dom Sabora Hrvatske Republike Herceg-Bosne zadužuje predsjednika Matu Bobana da su predsjediteljima i svjetskoj javnosti ponovo predoče sve žrtve i nepravde koje su u tijeku rata učinjeni hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, jer ti podaci predstavljaju moralnu i materijalnu podlogu pregovora. Na toj osnovici korekcije nepravednih pojedinosti u ponuđenom rješenju neće biti sporna.